bi spominjao imena, ko nas je to prodao i koja je bila cijena našeg života. Što Bog je uzeo ili nam dao 3 mjeseca pakla, a onda je Vukovar pao u imi skupa s njim. Al smo se predali hrabro mjesec dana nakon što je umro blago Zadro, ali je ostala gorčina u grlu koje me žeđa. Na pozive u pomoć da su okretali leđa, ko je Ovčaru preživio ne pitaj šta je prošao. U Stajićevu Nišu, ja sam u Mitrovicu ošao, 4 mjeseca logora za svaki sekund doživljak, pa izišao u razmjeni kad je već bio ožujak. Pa šta to znači da sam imao sreće što sam ostao živ, ima to nesreće veće što sam vidio i čuo, ne to se ne da zaboraviti. Nema doktora što može ove rane oporaviti, kao ni moju dragu što bolest uzela mi još prošle godine. Dok moja Sara ima 3, ona me drži na životu, samo moja kćerka jeste